Jako je važno, jako je važno. Možda da su i nama više pričali, vjerovatno bi prije to krenuli obavljati. I s obzirom na ovaj tempo i ritam života, ubrzan i nikad nemamo vremena za sebe, nažalost, i tako. I treba poticati. Drago mi je da se u Hrvatskoj to pokrenulo, jer mislim da ljudi više obraćaju u današnje vrijeme krize na novac nego na zdravlje. Zapravo novac nam je manje bitan kad smo bolesni, a sve ostalo će doći dok smo zdravi. Tako da možda nismo još dovoljno svjesni, tako da se nas treba više osvijestiti. Ovo mi je, evo, iznenadilo me ugodno.